Vrijedna donacija danas je stigla u Županijski zavod za hitnu medicinu. Tri specijalna noža za brzo rezanje motociklističke odjeće, poznati kao S-Cut, uručeni su od strane županijskih bajkera timovima hitne medicinske pomoći. Kako ona stara kaže, niko ti neće pomoći ako si sam ne pomogneš. Mi smo to vidjeli, ima nas koji smo to zapravo u inozemstvu vidjeli, do nas još to nije doprilo. I našli smo za shodno da to njima treba. Željeli smo na neki način pomoć, a ovo je jedna specifična stvar, jedan specifičan nož koji reže kožu, znači kožna odijela, čak i čizme, i smatrali smo da je to jako korisno. Htjeli smo nabaviti, mislim da ćemo u buduće nabaviti za sve jedinice. Rukovanje S-Cutom je vrlo jednostavno, štedi vrijeme intervencije, učinkovit je, siguran za unesrećene i jednostavan za upotrebu. Osjetila je to i bajkerica Lana. Nisam ništa ni osjetila. Znači, apsolutno ništa. Da su uopće rezali jaknu, nisam osjetila ništa. Iako teško za povjerovati, no ovakav nož djelatnici hitne pomoći još nisu imali. Želja nam je da ga zapravo nikada ne upotrebimo, no nažalost statistike pokazuju da se ipak događaju i prometne nezgode. Od ukupnog broja naših intervencija koje smo imali prošle godine u cijeloj županiji, a to je preko 25.000 intervencija, 801 osoba je bila zbrinuta kao ozlijeđena kao posljedica prometne nesreće. I među tih 801 svakako značajan postotak čine oni koji su najosjetljivija skupina sudionika u prometu, a to su pored motorista, biciklisti i pješaci. Sve toplije dane brojni će motociklisti iskoristiti za vožnju svojih ljubimaca na dva kotača. Stoga oprez, ali apel ostalim sudionicima u prometu je nužan. Vozačima automobila, autobusa, kamiona da gledaju retrovizore, gledaju, mislim, motori su brzi, brzo doleti, ti ga vidiš, on je za sekundu tu, tako da moraju pripaziti. Svi zajedno moramo paziti, mislim, držati se zakona.